Pozdrav i dobrodošli u terminal rednog broja 158. Nova doza priče o digitalnim tehnologijama donosi prikaz jednog kućnog zvučnog sistema, zanimljivu tehnologiju namijenjenu slijepim i slabovidnim licima, mobilnu aplikaciju za ljubitelje dobrog štiva, a u dijelu za zabavu imamo jednu pravu poslasticu od igre. Krećemo sa novostima. Uživajte! I dok čekamo novu liniju njihovih high-end proizvoda, Apple je nedavno predstavio svoj najjeftiniji iPad do sada, nazvan jednostavno iPad. Novi iPad donosi 9,7-inčni ekran rezolucije 2048x1535 piksela, kao i A9 procesor T32, odnosno 128 GB memorije za pohranu podataka, ovisno od odabranog modela. Ostatak specifikacija uključuje još i kameru rezolucije 8 megapiksela sa stražnje te FaceTime kameru rezolucije 1,2 megapiksela sa prednje strane tableta. Što se pak tiče cijene, novi iPad će vas koštati $330 ukoliko se odlučite za 32 GB model, odnosno $430 ako želite model sa 128 GB interne memorije. Korisnici Google-ove mobilne aplikacije za pretragu interneta uskoro će na raspolaganje dobiti nekoliko novih opcija i korisnih kratica. Naime, Google je potvrdio kako će svoju aplikaciju za pretragu kao i mobilnu verziju svoje web stranice obogatiti sa kraticama koje će korisnicima omogućiti brz i jednostavan pristup informacijama. Tokom pretrage ćete tako moći pristupiti informacijama o zabavi, sportu, obližnjim kafićima ili supermarketima ili recimo vremenskoj prognozi. A pored opcija i kratica koje će biti dostupne i u iOS i u Android verziji aplikacije, tu je i nekoliko opcija ekskluzivnih za Android korisnike, među kojima je i ona za prevođenje teksta uz pomoć Google Translate-a. Sve navedene opcije su već dostupne korisnicima Google-a u Sjedinjenim državama, a nadamo se da će uskoro stići i do starog kontinenta. Nakon što su ponudili opciju za live streaming videa sa mobitela i tableta, u Facebooku su odlučili istu ponuditi i svojim korisnicima na desktop platformama. Svi korisnici Facebooka od sada tako mogu jednostavno aktivirati live streaming sa svog računara, bilo da žele live streamati igru koju igraju, bilo da planiraju kreirati live tutorial za neki softver ili obični videolog. Kako bi pokrenuli live stream sa svog desktopa, potrebno je da sa facebook.com/live-create stranice downloadujete poseban softver za streaming, nakon čega u istom trebate kliknuti na opciju Create Live Stream. Potom morate odabrati gdje želite da objavite svoj live stream, da li na vlastitom ili timelineu nekog od prijatelja, odnosno unutar neke Facebook grupe, page-a ili eventa. Na kraju trebate kopirati i URL servera u opcije svog streaming softvera, te usput napisati i opis streama, a zatim jednostavno kliknuti na tipku Go Live i voila, uspješno ste pokrenuli svoj prvi Facebook live stream. Današnje pitanje je vezano za jedan pojam, ali da vidimo znate li šta on tačno znači. Da li znate šta je to buffer? Ovo ćemo naravno pojasniti na kraju emisije. Idemo dalje. Danas definitivno nije jednostavno pronaći zvučni sistem koji će se lako uklopiti u vaše kućno okruženje kako dizajnom, tako i jednostavnošću korištenja i povezivanja sa što više uređaja. Međutim, ima i onih koji razmišljaju upravo na takav način. Evo šta može ponuditi veoma zanimljiv Philipsov 2.1 zvučni sistem. Iako spada u kategoriju soundbar zvučnika, Philips HTL3110B je 2.1 sistem kojeg čine jedan par. Soundbar visokotonci i bežični subwoofer. Klasična crna boja upotpunjuje elegantan dizajn oba dijela koji će se bez problema lako uklopiti uz većinu kućnog namještaja. Neobično je da soundbar kao glavna jedinica dolazi iz tri dijela koji se jednostavno sastavljaju. Kao cijelina dobija se poluga dužine 85 cm i dubine 6 cm, što ovaj bar čini izuzetno diskretnim i jednostavnim za smještanje ispod većine današnjih televizora. Također omogućena je i montaža na zid. Srednji dio bara je ujedno i glavna jedinica. Na njoj se nalazi displej sa prednje strane, USB port i kontrole osjetljive na dodir sa gornje strane te priključci sa stražnje strane. Od priključaka tu su digitalni, optički i koaksijalni ulaz, standardni RCA priključak te HDMI 1.4 standarda sa ARC funkcijom. Pored ovako dobro upakovanih mogućnosti, još jedna u kojoj ćete možda i najviše uživati je ugrađena Bluetooth podrška za streaming muzike uz NFC povezivanje koje pojednostavljuje postupak uparivanja sa kompatibilnim uređajima. Spomenuti USB port omogućava reprodukciju MP3, VMA, AAC i WAV audio datoteka sa flash drive-ova uz prikazivanje naziva pjesme na displeju sa prednje strane. Najveća prednost ovog sistema je upravo bežična komunikacija između subwoofera i glavne jedinice, tako da ga je moguće smjestiti bilo gdje bez suvišnog petljanja i razvlačenja kablova. Uz sve ovo tu je i jednostavan daljinski upravljač koji omogućava kompletno kontrolisanje i podešavanje uređaja. Philips u posljednje vrijeme mnogo ulaže u audio dizajn, pa i ne iznenađuje da i ovaj sistem možemo ocijeniti odličnom ocjenom uz dodatne mogućnosti preciznog podešavanja po sopstvenom ukusu, kako uz predefinisane modove, tako i uz posebno podešavanje visokih i niskih tonova. Zaista je moguće veoma dobro podesiti i izbalansirati zvučnu sliku ovog sistema. Cijena jeste prilično visoka, ali ne treba zaboraviti da pored odličnog zvuka dobijate i pregršt mogućnosti za povezivanje velikog broja uređaja, odličan dizajn te bežičnu komunikaciju između subwoofera i visokotonca i izostanak petljanja sa mrskim kablovima. Koliko god neke tehnologije bile pristupačne, izgleda kako uvijek mogu biti pristupačnije, a savršen primjer toga je Dot Watch, pametni sat namijenjen slijepim i slabovidnim licima. Iz kompanije Dot, koja stoji iza Dot Watch pametnog sata, tvrde kako su sa svojim novim gadgetom željeli da kreiraju proizvod kakav do sada nije postojao i uređaj koji će otvoriti nova vrata još većem broju potencijalnih mušterija. Sam Dot Watch predstavlja pametni sat koji umjesto standardnog touchscreena ekrana koristi poseban Dot Rotor mehanizam za ispisivanje Brailleovog pisma, omogućujući jednostavan pristup informacijama osobama koje imaju problema sa vidom. Kako bi provjerili vrijeme, dovoljno je da dodirnete površinu Dot Watcha. Osim što će vam reći koliko je sati, Dot Watch je sposoban i da vas obavijesti o drugim stvarima, poput na primjer propuštenih poziva, obzirom da na svojoj površini može Brailleovim pismom ispisati ime osobe koja vas je zvala. Sa dizajnerske strane, Dot Watch izgleda prilično elegantno, sa svojim kućištem od anodiziranog aluminijuma, kožnim kajšem i konkavnom površinom posebno dizajniranom da ga zaštiti od udaraca i padova sa visine. Što se pak tiče hardvera, ispod svog ekrana, prečnika 43 mm, Dot Watch krije 32-bitni ARM Cortex procesor, senzor osjetljiv na dodir, horizontalni vibracioni motor, Bluetooth LE42 podršku, kao i 400 mAh bateriju, koja bi mu trebala obezbijediti sasvim dovoljno autonomije prije nego ga budete morali ponovo napuniti. Isporuke prvih prednaručbi, kojih je Dot do sada primio više od 140.000 iz 13 zemalja svijeta, počinju već ovog mjeseca. Zamislite biblioteku koja se reklamira da je namijenjena hipsterima. O čemu se radi? Riječ je o aplikaciji za čitanje knjiga i romana svima koji vole otkrivati nove i nadolazeće autore i njihove naslove, te time podržati njihov rad. Naravno, sve je potpuno besplatno. Inkitt Free Books and Novels je servis i mobilna aplikacija za Android i iOS uređaje pomoću koje je moguće pronaći mnogobrojne nove knjige i romane od indie ili nezavisnih autora i izdavača, te ih čitati naravno potpuno besplatno. Naglasak je upravo na indie izdanjima, pa odatle je ona hipsterska konotacija vezana za njihove ne-mainstream senzibilitete. Tako su uglavnom zastupljeni naslovi klasičnog SF-a, fantastike, horora i trilera, a naravno mogu se pronaći i drugi žanrovi. Izdanja su razvrstana po žanrovima i pri registraciji moguće je odabrati omiljene kako bi se knjigama iz tih žanrova dao prioritet u preporukama. Aplikacija je dobro i pregledno dizajnirana. Moguće je podešavati svoj feed, pretraživati knjige, postavljati bookmarkse i označavati stranice, podešavati i prilagođavati fontove i čitljivost, kao i skidati knjige za čitanje u offline modu. Naravno, izdanja su na engleskom jeziku, a također ako ste i sami autor, moguće se prijaviti izdavaču i ponuditi mu svoj rad. Tako, ako ste željni otkrivanja novih priča i autora, uz pomoć Inkitta vjerujemo da ćete lako naići na sadržaj po vašem ukusu. Proteklih dana ste vjerovatno čuli bezbroj priča o tome koliko je novi Mass Effect grozan. Ali ako nas pitate, Andromeda je uprkos svojim manama daleko od katastrofe kakvom je bijesni igrači žele predstaviti. Dok su Shepard i ekipa lutali galaksijom u Mass Effectu 2, grupa ljudi i pripadnika drugih rasa iz Mliječnog puta je odlučila krenuti put Andromede, sa ciljem da je koloniziraju i sebi pronađu novi dom. No, čim su stigli na odredište, shvatili su da su planete koje su planirali nastaniti, a koje su sada bile potpuno negostoljubive, samo početak njihovih problema. I tu počinje vaša nova Mass Effect avantura, u kojoj ćete obići nove planete kojih je sada nešto manje nego prije, ali vam zato svaka nudi poveliku open world mapu ispunjenu zanimljivim glavnim i solidnim sporednim questovima. Naravno, usput ćete upoznati i neke nove rase vanzemaljaca, ali i neke nove kompanjone koji će se pridružiti vašoj družini. Ono što je najbitnije u svemu tome je to da Andromeda ostavlja dojam Mass Effect igre, ali i da je vjerna svojoj premisi. Dok budete lutali galaksijom, uživat ćete u istraživanju neobičnih planeta, osnivanju novih kolonija i otkrivanju misterioznih vanzemaljskih ruševina. Pored toga, primijetit ćete i nekoliko poboljšanja na polju gameplaya. Umjesto starog i neinspirativnog moralnog sistema koji vas je podsticao ili da budete totalna dobrica ili totalni gad, u Andromedi ćete svog lika moći oblikovati na znatno bolji način, u dijalozima birajući odgovore koji mogu biti opušteni, profesionalni, emotivni ili logični. Također, tu je i najdinamičnija borba u serijalu. U zaklon ćete sada ulaziti automatski čim istom priđete, a na raspolaganju ćete imati i jetpack za koji možete visoko skakati ili se brzo izmicati u kojem god smjeru želite. Nažalost, igra ima i svojih problema. Animacije lica tokom dijaloga bi definitivno mogle i trebale biti bolje, baš kao što bi priča i dijalozi mogli biti bolje napisani. Isto tako, bilo bi lijepo pored par novih humanoidnih rasa vidjeti i neke maštovitije tipove vanzemaljaca, obzirom da smo ipak stigli u potpuno novu galaksiju. Međutim, nama nijedan od tih problema nije toliko smetao, bar ne u prvih 20-ak sati koliko smo se družili sa igrom. Stoga nam ne preostaje ništa drugo nego da vam, ukoliko ste raspoloženi za solidan naučno-fantastični RPG, preporučimo da razmotrite i posjetu Andromedi. A došlo je vrijeme da vam objasnim šta je to buffer. Buffer je obično dio memorije koji služi kao neka vrsta međuspremnika. U njega se zapisuju podaci potrebni za međukorake, najčešće u zapisivanju i kopiranju podataka. Najčešći primjer korištenja bafera je kopiranje CD ili DVD medija, gdje se dio podataka za snimanje smješta prvo u njega pa se onda zapisuju na medij ili recimo kod fotoaparata gdje se fotografije prvo smještaju u bafer pa onda na memorijsku karticu. S ovim smo upravo završili epizodu 158. Ne zaboravite na naš portal info.ba i YouTube kanal Info Online. Pa se mi vidimo ponovo za 7 dana. Ćao!